U susret prazniku Svetom Trifunu, zaštitniku vinogradara i vinara, na lokalitetu Bena kod Bačinaca održano je ocenjivanje vina proizvedenih sa ovoga terena. Domaćin okupljanja vinogradara bio je Dejan Milić, koji na kući u vinogradu ima oznaku Bena 38. Predsjednik komisije bio je Zoran Kovinčić. Vinogradari u celom regionu u Srbiji obeležavaju, mi imamo neku našu internu vinijadu, odnosno imamo vinijadu sa ovog područja, odnosno sa vinogradima koji imaju stare autohtone sorte. Naše sorte, odnosno sa ovog područja, su sorte koje su sadili naši dedovi, odnosno to su sorte recimo tipa grašac, slankamenka, župljanka, odnosno sorte koje su više vuku ka organskoj proizvodnji nego ka komercijalnoj, kojoj se sad bave profesionalni vinogradari. Mi čuvamo tradiciju, radimo to naše, znači stare sorte, i okupljamo se, nemamo nešto puno uzoraka, ali gajimo tu tradiciju i jednostavno želimo da te sorte koje su bukvalno izumrle održimo i da edukujemo ove mlađe da sade te sorte koje su, znači i sad ponovo su aktuelne, da sadimo stare sorte koje su otporne na bolesti. Predati uzorce vina na vinijadi u Bačincima su sa ovog lokaliteta, a najkvalitetnije belo vino imao je Slaviša Dobraš, koji kaže da ga proizvodi za sebe i svoje prijatelje. Mogu reći da svake godine je sve bolji kvalitet vina, jer sve više mi saznajemo neke male tajne vinogradara i vinara, i to primjenjujemo. Ove godine zašto je ovaki mali broj, bilo je to i više, ali znamo da nas je dosta, 2 puta oluja, imao je vinograd je stradao, gdje su i stubovi otišli, loza, tako da je količine su ograničene, ali je zato kvalitet tu. Na lokalitetu Bena Milenko Gačić podiže vinariju sa pratećim sadržajima za goste, dok put od sela finansira lokalna samouprava, tako da će u narednom periodu ovo biti turistička lokacija u opštini Šid.